Pozdrav svima. Danas ćemo riješiti jesenski rok 2021. godine, državnu maturu iz predmeta fizika. I to ispitnu knjižicu broj 2. To su dakle zadaci produženog odgovora, koji se boduju sa 2, 3 ili 4 boda. 26. zadatak je za 2 boda. Kaže ovako, djevojčica sjedi na rubu vrtuljka, polumjera 2 metra, koji u 4 sekunde napravi jedan okret. Znači stavljamo T je jednako 4 sekunde i veliko N je broj okreta u tom vremenu. Kolika je obodna brzina djevojčice na vrtuljku? Obodna brzina je malo v. Što možemo otkriti iz zadanih podataka? Iz ova dva podatka možemo izračunati frekvenciju vrtnje. Frekvencija je broj okreta kroz vrijeme, dakle 1 kroz 4 sekunde. Tako da će frekvencija biti 0.25, bila bi sekunda na minus prvu, ali stavljamo hertz. Sad povezujemo obodnu brzinu sa kutnom brzinom, znači obodna brzina malo v je kutna brzina omega pomnožena sa polumjerom vrtnje. A znamo da omegu možemo zamijeniti sa 2πf i to i dalje množimo sa r. Sad imamo sve naše zadane podatke spremne za uvrstiti. Obodna brzina će biti 2π puta frekvencija od 0.25 Hz i puta polumjer vrtnje koji iznosi 2 metra. I obodna brzina će biti ravno pi metara po sekundi. Ali naravno to ćemo zapisati kao 3,14 metara po sekundi. Ovo bi bilo približno 11 km na sat. I to je 26. zadatak. Zatim zadatak koji sigurno drži rekord po postotku pojavljivanja u ispitima iz fizike na maturi, dakle Carnotov toplinski stroj. Ovdje nam je zadana njegova korisnost, 30%, dakle to ćemo odmah zapisati u obliku decimalnog broja, 0,3. Evo tu nam je i šematski prikaz toplinskog stroja. Radno tijelo predaje određenu temperaturu, predaje određenu količinu topline spremniku temperature 400 Kelvina. Dakle, radno tijelo se nalazi ovdje na ovoj šemi, a spremnik temperature 400 Kelvina je ovaj tu T2, odnosno hladni spremnik. Tako da stavit ćemo T2 je 400 Kelvina. Radno tijelo dakle prima toplinu od toplijeg spremnika, obavlja rad i onda predaje određenu toplinu hladnijem spremniku. Traži se temperatura spremnika od kojeg radno tijelo prima toplinu, dakle to je T1. A znamo da je korisnost Carnotovog toplinskog stroja jednaka 1 minus T2 kroz T1. Sad ćemo malo okrenuti ovu formulu. T2 kroz T1 je jednako 1 minus korisnost.
I kad uvrstimo podatke 400 Kelvina kroz T1 jednako 1 minus korisnost će biti 0,7. Iz ovoga slijedi da je T1 jednako 400 kroz 0,7 i sad lako dobivamo da je to 571,4. Kelvina. Dakle, to je temperatura toplijeg spremnika. U zadatku 28 zadan nam je serijski RLC krug, znači zavojnica induktivnog otpora 12 ohma. To ćemo označiti sa RL. Kondenzator kapacitivnog otpora 20 ohma. To je RC. I otpornik otpora 15 ohma, to je samo R. Dakle, ovi elementi spojeni su u seriju i priključeni na izvor izmjeničnog napona. Pa to izgleda ovako nekako. Izmjenični napon. Onda otpornik, zavojnica i kondenzator. Evo, i tu teče izmjenična struja, recimo i od T. Traži se impedancija u ovom strujnom krugu, dakle Z je upitnik. Formula za impedanciju je među onim dozvoljenim formulama, dakle nema problema za ovaj zadatak. To je R na kvadrat plus RL minus RC, također sve na kvadrat. Z će onda biti 15 na kvadrat plus 12 minus 20 na kvadrat. I to je onda korijen iz 225. 12 minus 20 je minus 8, kvadrirano je 64. Tako da je to korijen iz 289 ili 17 ohma. I sad da se recimo tražila poveznica izmjenične struje i napona, onda bi koristili formulu IE u kroz Z. Ali nas traže samo impedanciju, tako da je naš odgovor Z je jednako 17 ohma. Idemo dalje, 29. zadatak, jednostavno njihalo, to bi bilo matematičko njihalo, učini 15 titraja u minuti. Kolika je kružna frekvencija titrenja? Dakle, opet dobivamo frekvenciju. Ovih 15 titraja je n, a minuta znači da ćemo vrijeme staviti kao 60 sekundi. N iznosi 15, tako da je frekvencija je n kroz malo t. I to je 0,25 Hz. Kružna frekvencija titranja omega je jednaka 2πf, što će iznositi onda 2π puta 0,25 Hz.
omega je jednako 0,5 pi. I možemo staviti mjernu jedinicu sekunda na minus prvu i onda 0,5 pi je 1,57. A ovo je radijana po sekundi. Znači radijan možemo dodati u konačan odgovor svakako. Omega je 1,57 radijana po sekundi. Također zadatak za 2 boda. Zadatak 30. Defekt mase delta M jezgre deuterija iznosi 2,389 puta 10 na minus treću U. Koliko se energije proizvede ako se defekt mase pretvori u energiju? Dakle, koristit ćemo formulu za energiju preko defekta mase pomnoženog sa kvadratom brzine svjetlosti. Dakle, energija će biti 2,389 puta U. U je unificirana atomska jedinica mase koja iznosi 1,6605 puta 10 na minus 27 kg. I to se množimo sa 3 puta 10 na 8 metara po sekundi na kvadrat. Te ćemo na kraju dobiti 3,57 puta 10 na minus 13. U džulima. Evo, to bi bio 30. zadatak. Idemo na, mislim, prvi zadatak za 3 boda. Tako je. 31. je prvi za 3 boda. Kaže, koliki se dio volumena drvenog čamca nalazi iznad površine morske vode ako je gustoća vode u kojoj se nalazi čamac 1030, a gustoća čamca je 770. Ovo ćemo označiti kao gustoću tekućine, a ovo tu kao gustoća tijela. I sad postupak je sljedeći. Dakle, izjednačava se težina čamca sa silom uzgona, jer čamac zapravo miruje u ovom položaju, tako da je ukupna sila na čamac jednaka nuli. Zbog toga se gravitacijska sila na čamac i uzgon na čamac moraju poništiti. Gravitacijska sila je masa tijela pomnožena sa g konstantom, a sila uzgona ide po ovoj formuli gustoća tekućine puta g konstanta. I onda x, što je postotak volumena čamca koji se nalazi ispod površine, i puta volumen tijela. Sad u ovom trenutku možemo pokratiti g konstante. I još ćemo napraviti nešto. Masu ćemo sa lijeve strane, masu tijela, zamijeniti sa gustoća tijela puta volumen tijela. Jer je masa jednaka umnošku gustoće i volumena. Ovdje nam ostaje gustoća tekućine puta x i puta volumen tijela.
Sada ćemo pokratiti i volumen tijela. I dobivamo zapravo formulu gdje nam je samo x nepoznanica, a x je postotak volumena drvenog čamca koji je ispod površine morske vode, dok mi tražimo ovaj dio iznad, ali to ćemo onda lako riješiti. Uvrštavamo umjesto gustoće tijela 770, umjesto gustoće tekućine 1030 i pomnožimo sa x. Da nađemo x moramo podijeliti sa 1030. I dobivamo 0,7476. Je jednako x, a nama se traži dio iznad površine, pa ćemo odmah naći 1 minus x. To je 0,2524 ili 25,24%. Dakle, približno 25% čamca se nalazi iznad površine vode, a gotovo 75% ispod površine vode i na taj dio ispod površine vode djeluje uzgon. Zatim zadatak 32. Imamo posudu volumena 10 cm kubičnih. To ćemo označiti sa V i odmah pretvoriti u metre kubične. 10 puta 10 na minus 6 metara kubičnih. Nalazi se u toj posudi idealni plin pri tlaku od 10 na treću paskala. I temperaturi 0 stupnjeva Celzijusa. Dakle, to će biti termodinamička temperatura od 273 Kelvina. Traži se broj molekula plina u posudi, veliko N. Dakle, krenut ćemo od jednadžbe stanja idealnog plina. Umnožak tlaka i volumena je jednak umnošku množine plina, opće plinske konstante i termodinamičke temperature. Dakle, iz ove formule množina je PV kroz RT. Stavljamo 10 na treću u brojnik. Volumen je 10 puta 10 na minus 6. A u nazivniku imamo 8,314 puta 273 Kelvina. Tako da ćemo dobiti množinu. Puta 10 na minus 6 mola. I sad nam se traži broj molekula idealnog plina koji ćemo naći umnoškom množine sa Avogadrovom konstantom. Dakle, 4,4 puta 10 na minus 6 mola. Množimo sa Avogadrovom konstantom 6,022 puta 10 na 23. potenciju mol na minus prvu je mjerna jedinica. I onda se mol i mol na minus prvu poništi i n ostaje kao rezultat samo broj. To će biti 2,7 puta 10 na 18.
bezmjerne jedinice, naravno. Zatim zadatak 33. Točke A i B nalaze se na udaljenostima 200 cm, dakle 2 metra, i 250 cm, 2,5 metra, od točkastog naboja Q, koji ima iznos 1 puta 10 na minus 6 kulona, jer je to vrijednost jednog mikrokulona. Traži se napon između točaka A i B. Napon je razlika potencijala. Dakle, u AB će u ovom našem slučaju biti phi A minus phi B. Odnosno, kako je potencijal jednak umnošku konstante K puta iznos naboja puta RA, i minus isto tako kod phi B, K puta Q kroz RB, mi možemo K puta Q izlučiti i ostaće nam u zagradi 1 kroz RA minus 1 kroz RB. Tako da će u AB biti, K je 9 puta 10 na 9-u, Q je jednak 10 na minus 6 potenciju i onda zagrada 1 kroz 2 minus 1 kroz 2,5. U AB je onda jednak, ovo će biti 9 puta 10 na treću potenciju pomnoženo sa, zajednički nazivnik će od ova dva biti 5 i tu imamo 2,5 minus 2. Pa je u AB jednak jednostavno 9 puta 10 na treću. 2,5 minus 2 je 0,5 i to podijeljeno sa peticom je 1/10. Odnosno, napon između točaka A i B je 900 volti. Evo ga, to je zadatak također za 3 boda. U zadatku 34 imamo drveni kvadar mase 200 grama koji miruje na ravnoj horizontalnoj podlozi. U jednom trenutku na kvadar djeluje horizontalna sila F. Nakon prijeđenog puta od 30 cm, kvadar postigne brzinu 3 metra po sekundi. A tijekom gibanja na rad sile trenja potroši se 0,3 džula energije, koliko iznosi sila F. Idemo sa zadanim podacima. Početna brzina kvadra je onda 0 metara po sekundi. Njegova masa je 200 grama ili 0,2 kg. Prijeđeni put S je jednak 30 cm ili 0,3 metra. I konačna postignuta brzina kvadra je jednaka 3 metra po sekundi. Rad sile trenja je jednak 0,3 džula. I traži se sila F. Dobro, dakle, izračunat ćemo u ovom slučaju koliko iznosi konačna kinetička energija. Početna kinetička energija, zbog toga što je kvadar mirovao na ravnoj horizontalnoj podlozi, početna kinetička energija je 0 džula.
ali konačna kinetička energija će biti masa puta brzina na kvadrat kroz 2. I onda ako uvrstimo naše podatke, to će biti 0,2 puta v na kvadrat je zapravo 3 na kvadrat kroz 2. I kinetička energija nakon prijeđenog puta od 30 cm će biti jednaka 0,9 džula. E sad, 0,9 džula je iznos koji se mora zbrojiti sa radom sile trenja. Na taj način ćemo dobiti ukupan rad ove naše sile F, dakle kao kinetička energija na samom kraju gibanja zbrojena sa radom sile trenja. Tako da zbrajamo 0,9 džula sa 0,3 džula. I dobivamo 1,2 džula. I sad nam je za izračun sile F ostalo samo jedno. Ovaj rad zamijeniti sa F puta S. Tako da će sila biti 1,2 džula podijeljeno sa ukupnim prijeđenim putom, a to je 0,3 metra. 1,2 kroz 0,3 je ukupno 4 njutna. I evo, otkrili smo, zadatak je za 4 boda, otkrili smo silu koja je djelovala cijelo vrijeme na ovo tijelo, odnosno drveni kvadrat mase 200 grama. Zadatak 35 kaže ovako: okomito na silnice homogenog magnetskog polja indukcije 1,2 tesla. Postavljen je vodič savijen u obliku kružnice polumjera 2 cm. Znači R je 0,02 metra. Povećanjem magnetske indukcije polja tijekom 2 sekunde, dakle delta T je 2 sekunde, u vodiču se inducira struja 0,8 ampera, odnosno 0,8 miliampera. Što ćemo pretvoriti u ampere? Dakle, to je 8 puta 10 na minus četvrtu potenciju ampera. Na koju se vrijednost povećala indukcija homogenog polja ako je otpor vodiča jednak 1 ohm? Dobro, dakle, što se tiče magnetske indukcije, ovu tu ćemo označiti sa B1, a ovu vrijednost na koju će se povećati indukcija homogenog polja, odnosno našu nepoznatu veličinu, ćemo označiti sa B2. I u ovaj zadatak krećemo sa Ohmovim zakonom. Znači, krećemo sa jednadžbom da je napon jednak umnošku struje i otpora vodiča. Samo što ovaj napon će biti inducirani napon zbog promjene magnetske indukcije. I sad inducirani napon iznosi onda 8 puta 10 na minus četvrtu ampera pomnožen sa 1 ohmom. I inducirani napon je 8 puta 10 na minus četvrtu volti. Inducirani napon u ovom slučaju
ćemo naći po formuli. Minus M puta promjena magnetskog toka u vremenu. S tim da u ovaj zadatak, s obzirom da se radi o vodiču savijenom u obliku kružnice, zbog toga ovaj tu N koji odgovara broju zavoja stavit ćemo kao 1. I sad praktički imamo sve, s obzirom da vodič je cijelo vrijeme jednake površine, ta površina je R na kvadrat pi i kako je R 0,02 metra, to će onda biti 4 pi puta 10 na minus četvrtu metara kvadratnih. I sad moramo naći promjenu magnetskog toka preko svih ostalih veličina. Minus možemo iz ove formule zanemariti jer zapravo ne znamo u kojem je smjeru struja potekla, dakle samo nas iznos zanima, tako da će promjena magnetskog toka biti iz ove jednakosti inducirani napon puta delta t. A promjena magnetskog toka je jednaka promjeni magnetske indukcije pomnoženoj sa površinom presjeka ovog vodiča koji je savijen u kružni oblik. Dakle, delta b puta s će biti inducirani napon puta delta t. Nas zanima delta b i to će biti inducirani napon puta delta t podijeljeno sa s. Inducirani napon je 8 puta 10 na minus četvrtu volti. Delta t je bio zadan i to je 2 sekunde. Dakle, stavljamo samo broj 2, a umjesto s to smo vidjeli da je 4 pi puta 10 na minus četvrtu metara kvadratnih. Sad kratimo ove potencije broja 10 i imamo zapravo 16 podijeljeno sa 4 pi. I dobijemo 1,273 tesla. I sad kako je B1 bio 1,2 tesla, a tražimo B2, na kraju još umjesto delta B napišemo da je to B2 minus B1. I to je 1,273 tesla. I dobit ćemo, kad uvrstimo umjesto ovog B1 i 1,2 tesla, dobit ćemo kao odgovor da je B2 jednak 2,473. Evo ga, to je to. Definitivno najteži zadatak po broju formula koje su se trebale koristiti, a također i sam princip ovog zadatka je jedan od najtežih koji se pojavljuju. Dakle, moramo znati detaljno gotovo sve i o elektrodinamici i o magnetizmu da bi ovo riješili. I onda zadatak 36, puno lakši. Kaže ovako, na koju udaljenost od tanke
konvergentne leće, žarišne daljine 30 cm. Zbog konvergentne leće, žarišnu daljinu možemo označiti sa pozitivnih 30 cm. Za divergentnu leću ove žarišne daljine pisali bi minus 30 cm. I sad treba naći na koju udaljenost od te leće treba staviti predmet da bi se dobila virtualna slika 3 puta veća od predmeta. Virtualna slika znači da će ona biti uspravna kao i sam predmet, tako da ćemo staviti y crtano kroz y da je jednako 3. Da je slika bila realna, onda bi ovo bilo negativnih 3 u tom slučaju. Da je realna slika trostruko veća od predmeta kod konvergentne leće. Sad povezujemo ovaj 3 sa minus b kroz a, jer je y crtano kroz y uvijek u optici minus b kroz a, odnosno ovo se može nazvati i povećanje leće m. Iz ove jednakosti možemo množenjem sa minus a dobiti da je minus 3a jednako b. Što su a i b? A je udaljenost predmeta od leće, a b je udaljenost slike od leće. I sad primjenjujemo jednadžbu leće, 1 kroz a plus 1 kroz b jednako je 1 kroz f. Imamo sve podatke, dakle 1 kroz a plus 1 kroz, umjesto b pišemo minus 3a, jednako je 1 kroz 30. I sad ćemo na lijevoj strani 1 kroz a i ovaj drugi razlomak staviti na zajednički nazivnik, to će biti 3a. Ovdje imamo onda trojku, a ovdje minus 1. I to je sve jednako 1/30. Kad napravimo unakrsno množenje, dobit ćemo da je 3a jednako 2 puta 30, odnosno 60. Dijeljenjem sa brojem 3 dobije se da je udaljenost predmeta od leće obavezno 20 cm. I to smo jedino trebali izračunati. Dakle, kod optike slobodno možemo ostaviti centimetre u svakoj fazi zadatka. I sad zadatak 37. Pitanje je koliko će se atoma iz 1 grama radija raspasti nakon 10 godina. Zadano je vrijeme poluraspada radija od 1620 godina, a molarna masa radija je 226 grama po molu. Prvo ćemo iskoristiti masu radija koja je zadana, početnu masu, i njegovu molarnu masu da izračunamo množinu. To možemo sa N0 označiti. Dakle, masa kroz molarna masa, to je 1 gram kroz 226 grama po molu. Kratimo grame. I dobivamo 4,42 puta 10 na minus 3. Mola. Veliko N0 će onda biti malo N0 pomnoženo sa Avogadrovim brojem. Dakle,
sa 6,022 puta 10 na 23. I dobit ćemo 2,665. Puta 10 na 21. potenciju. I sad konačno primjenjujemo ove podatke za vrijeme koje je proteklo. Znači 10 godina ćemo staviti kao malo te, a vrijeme poluraspada 1620 godina kao veliko te. Koristimo jednadžbu raspada n je jednako n0 puta 2 na potenciju minus t kroz veliko t. I dobit ćemo da je n jednako, n0 je 2,665 puta 10 na 21 puta 2 na minus 10 kroz 1620. Dakle, uvrštavali smo jedno i drugo u godinama, tako da ne moramo raditi nikakve pretvorbe. I dobit ćemo 2,653, odnosno 2,654 puta 10 na 21. I sad se vratimo na sami zadatak. Pitanje je koliko će se atoma iz 1 grama radija raspasti nakon 10 godina. Ovaj n koji smo dobili je broj neraspadnutih čestica, a n0 ovaj ovdje je bio početni broj čestica. Dakle, moramo još za kraj napraviti n0 minus n i dobit ćemo 2,665 puta 10 na 21. Minus 2,654 puta 10 na 21. Odnosno, rezultat će biti 1,14 puta 10 na 19. Evo ga, to bi bio posljednji zadatak na ovoj jesenskoj maturi. To bi bilo sve. Riješit ćemo i ispitnu knjižicu broj 1. Naravno, u nekom trenutku, tako da pratite samo ovaj kanal. Do mature ćemo imati još puno zanimljivog sadržaja i sigurno korisnoga za pogotovo ove izborne predmete. Hvala svima na pažnji i lijep pozdrav!